2008. godine sanacija opasnog otpada u TEF-u činila se kao lagan posao. 20 milijuna kuna kredita odobrenog od Fonda za zaštitu okoliša trebalo je biti utrošeno na rješavanje šibenske rakrane. No krivi ljudi na krivom mjestu uništili su posao stoljeća za Krešimirov grad. Zadarskoj tvrtci odlagalište sirovina isplaćeno je čak 16 milijuna kuna za posao koji nije obavljen, a čelni čovjek fonda Vinko Mladineo zbog toga je završio iza rešetaka. Danas, 5 godina poslije, o opasnom otpadu u TEF-u imamo sasvim drugu priču, jer otpada više nema. Konstatirali su to danas čelni ljudi Šibenika i TEF-a. Mislim da je dužnost u prvom redu grada i gradske tvrtke TEF-a da preko vas obavijeste javnost da jedan posao, mukotrpan posao sa strahovito puno problema, da je priveden kraju. Najviše je zasluga za to, nadovezao se dogradonačelnik Franko Vidović, ide ministru resornog ministarstva Mihaelu Zmajloviću, jer kaže promjenom državne vlasti promijenio se i pogled onih gore na problem TEF-a. Mislim da veliku zahvalnost dugujemo ministru Zmajloviću koji je odmah po preuzimanju funkcije došao tu. Tome ste svjedoci na prostor TEF-a. Obišao je prostor TEF-a i tog momenta je praktički odlučeno da će se odvojiti novac za nastavak sanacije. Dakle, postojala je politička volja njega kao ministra Vlade Republike Hrvatske da se krene u taj postupak do kraja. Nakon što je ovo ljeto odobren zajam od 10 milijuna kuna za sanaciju opasnog otpada, klupko se otkotrljalo u pravom smjeru. Jer smo mi sve već imali manje više spremljeno, tako da je natječaj odmah proveden. Na natječaju je kao najpovoljniji ponuđač sa svim dozvolama koji udovoljavao svoje uvjete bio izabran Gir Kalun, koji je posao odradio za po cijeni za 7,5 milijuna kuna otprilike plus PDV, sa čim ste također upoznati. Odmah po potpisivanju ugovora krenulo se u realizaciju poslova. Odrađene su dvije kampanje kroz 11. i 12. mjesec otpremne materijala na termičku obradu u postrojenja Kalunova koja oni imaju licencirana i koja imaju mogućnosti za kvalitetno obavljanje tog dijela posla. Te možemo sada konstatirati da je sav materijal zagađen s preko 1000 pahova, onaj koji je najviše ugrožavao i bio najveća opasnost tog momenta i možda zaista jedina stvarna i prava opasnost za zdravlje građana Šibenika više ne postoji na prostoru TEF-a. Opasnog otpada na zemljištu od 28 hektara, čija se vrijednost procjenjuje na 330 milijuna kuna, tako više nema, no preostalo je ukloniti još oko 60 tisuća tona granulata troske. Dakle, sa jedne strane, kroz odvoz troske riješili smo se onoga ružnoga crnila na prostoru TEF-a, još ima negdje oko 60 tisuća tona, ali natječaj u tijeku i to ćemo također riješiti u roku sljedećih mjeseci ili dva dana. Veći dio tog preostalog otpada bit će korišten kao tampon sloj u sanaciji odlagališta Bikarac, dok će ostatak biti iskorišten u uređenju infrastrukture na podima ili pak u projektu gradnje kolektora za istočni dio grada, budući je riječ o materijalu pogodnom za građevinarstvo i cestogradnju. Kroz par dana, istaknuli su čelni ljudi grada, javnost će biti upoznata i s idejom uređenja barem obalnog dijela TEF-a. No iako je veliki dio posla odrađen, još dosta toga tek treba odraditi. Naime, zemljište TEF-a opterećeno je s hipotekom koja iznosi 135 milijuna kuna, od čega država potražuje 90 milijuna kuna. Zbog toga se krenulo u predstečajnu nagodbu, istaknuto je na današnjoj presici. Pa te hipoteke su prilično velike, recimo kad gledamo ovako, međutim s obzirom na vrijednost samog zemljišta, mislim da one ne predstavljaju toliki problem. Imamo sretnu okolnost da je najveći dio tih dugova ipak vjerovnik država. Drugi veliki vjerovnik je tvrtka koja je u velikom državnom vlasništvu, tako da imamo dobre izglede da sad nakon što je stvoren zakonodavni okvir kroz zakon o predstečajnoj nagodbi, vrlo brzo riješimo taj problem. Predstečajna nagodba za cilj ima sljedeće: pretvoriti dug TEF-a prema državi u njene vlasničke udjele, a potom bi i država i grad u partnerstvu tražili ulagače koji bi ovaj izuzetno vrijedan prostor napokon stavili u funkciju.